Kako mogu poboljšati samopoštovanje? Osjećaj vlastite vrijednosti sebe naziva samopoštovanje. Visoka razina samopoštovanja omogućuje osobi da lako komunicira s drugima i da se dobro osjeća. Pojedinci s niskim samopoštovanjem mogu se teško povezati, često uznemireni vlastitim osjećajima niskog samopoštovanja. Što se više osoba spušta, to će se osjećati lošije potencijalno stvarajući efekt gruda snijega koraci potrebni za poboljšanje samopoštovanja nisu proces koji se odvija preko noći ali je on vrijedan vremena i truda prvi korak koji želite poduzeti ako želite poboljšati samopoštovanje je prihvatiti da ste u redu kao što ste sada umjesto da sve svoje osobne vrijednosti stavite na ono što se nadate da ćete jednog dana Uvijek će biti načina da se poboljšate, ali to ne znači da ste trenutno manje važni ili vrijedni. Zapravo, studije su dokazale da mnogi ljudi ne vide nikakvo poboljšanje u svom samopoštovanju nakon što su izgubili na težini, dobili bolji posao ili su napravili neko drugo poboljšanje za koje su mislili da će ih učiniti boljim. Overgeneralizing je jedna od najgorih stvari koje možete učiniti za svoje samopoštovanje. Skoro svatko ima barem jednu ili dvije mane koje žele da se mogu promijeniti, ali ljudi koji preko generalizacije vide jednu manu kao veći problem. Na primjer, ako ne možete trčati vrlo brzo, to ne znači da se osjećate kao da ste neuspješni u svemu atletskom. Možda biste bili bolji u tenisu, golfu ili sličnom penjanju. Važno je naučiti kako blokirati negativne misli ako želite poboljšati samopoštovanje. To može biti jedan od najtežih koraka jer je tako lako spustiti se. Svaki put kad se uhvatite u razmišljanje negativnih misli, zaustavite se i preusmjerite svoje misli na nešto pozitivnije. Drugi način da poboljšate svoje samopoštovanje je naučiti novu vještinu ili pokupiti novi hobi koji vas zanima i lako možete uspjeti. Ne samo da može biti uspješan potaknuti vaše samopoštovanje, to također može vam dati nešto ugodno za napraviti kao distrakcija kada se loše osjećate o sebi. Liječenje drugih dobro je odličan način za poboljšanje samopoštovanja. Radite na tome da budete dobar slušatelj, često se smiješite, klimate glavom i reagirate na ono što druga osoba govori. Potražite pozitivne društvene angažmane. Nađite prijatelje koji se liječe i vi, dobro. Naučite biti proaktivni i odlučni. Zapamtite da je vaše mišljenje važno koliko i svi drugi i ne bojte se izraziti na konstruktivan način. Izgradnja samopoštovanja zahtjeva od vas da napravite nekoliko promjena, ali sve su na bolje. Što više radite na tome, to će lakše postati. Zapamtite da može potrajati neko vrijeme kako bi se poboljšalo samopoštovanje, ali kada to postignete, razlika može biti velika.